Legacy of Dead je igra koja će odmah na prvi pogled podsjetiti na popularne naslove kao Book of Dead ili Book of Ra, a vrlo brzo ćete uočiti i da su njezine značajke vrlo slične tim naslovima. Dakle, igra je smještena u drevni Egipat, pa su tako i njezini simboli prilagođeni tom razdoblju. Neki od njih vrijede više, a neki manje, no simbol koji će igrači najviše htjeti dobiti je ovaj, nazovimo ga tako, spomenik. On služi kao wild i scatter istovremeno. Wild značajka omogućuje mu da mijenja bilo koji drugi simbol kako bi igraču povećao šanse za dobitkom, a scatter značajka mu omogućuje da igraču donese bonus vrtnje. Do njih će igrač doći ako u istoj vrtnji otvori 3 takva simbola. Tada će osvojiti 8 besplatnih vrtnji, a jedan će se simbol nasumično odabrati kao proširujući. Kada igrač u besplatnim vrtnjama otvori minimalno 2 ili 3 takva proširujuća simbola, ovisno o njihovoj vrijednosti, oni će se proširiti na cijelu rolu i donijeti dobitke u svih 10 linija. Ono što je još bitno naglasiti je da ako igrač u besplatnim vrtnjama otvori još 3 sketera, još će se jedan simbol odabrati kao proširujući i tako igračima donijeti još više prilika za dobitkom. Kao što možete vidjeti, vrtnje koje smo snimali za vas donijele su čak 4 proširujuća simbola, što je izuzetno isplativo, iako se nije radilo o simbolima koji imaju veliku vrijednost. Jasno je stoga zašto igrači teže upravo bonus vrtnjama. Recimo i da je RTP ove igre 96,58%, što je vrlo dobro u usporedbi s nekim drugim popularnim slot igrama. Sve u svemu, ovo je pravi klasik je dobra preporuka za sve igrače koji žele igrati slot igru koja je jedinstvena i jednostavna, a ima potencijal pružiti dobre dobitke. Ako želite znati više o Legacy of Dead, posjetite link u opisu, a mi se vidimo u idućem videu.